emisiji In Familia Day ugostili smo Olgu i Antona Milovana, koji su nedavno proslavili 50. obljetnicu braka. Imaju 4 djece i 23 unučadi. Saznajte kako su se upoznali, koliko je Bog bio prisutan u odgoju njihove djece, jesu li zadovoljni plodovima vjere u svojoj obitelji i životu, te je li danas lakše ili teže graditi brak i obitelj. In Familia Day, nedjelja u 16 sati.